ovim svojim postupkom kao da ste bacili gorivo na vatru koja gori, tako da ćete možda biti odgovorni, neki će vas prozvati za kaos koji bi se sad mogao dogoditi, jer će se neki sudionici u izbornom procesu osjećati prevarenima, i da ste zapravo ojačali argumente onih koji smatraju da Ustavni sud nije potreban jer je zapravo političko tijelo, a ne ono koje pravovremeno reagira. Dakle, vi ste sad zapravo cijeli fokus s ovoga pokušaja da se sastavi većina prebacili na sebe, a imate li osjećaj da ste to napravili na pravi način, bez obzira što govorite Absolut. Da se vi rukovodite jedino Ustavom? Apsolutno. Dakle, neminovno je da će predsjednik Republike nastaviti se ponašati kao i do sada, koji je neki vremenski rok. Dakle, SDP sad može reći, ne znam, da se neće pojaviti u Saboru u roku od 20 dana, recimo kad ti proglasi službene rezultate izbora. Razumijete sad kako to svi mogu značiti i koji kaos može nastati? Predsjednik sigurno poznavajući ga neće odnositi. Nikakav kaos ne može nastati i nema potrebe za nikakvim kaosom. Uloga Ustavnog suda kao čuvara Ustava upravo je da neustavne situacije vrati u okvire Ustava, i to je Ustavni sud učinio. Vjerujte, apsolutno smo svjesni bili o odgovornosti koju preuzimamo za donošenje ove odluke. Znali smo da u dijelu javnosti i političke javnosti ona neće biti blagonaklono prihvaćena. Bili smo svjesni da ćemo biti izloženi svim mogućim, najgorim mogućim uvredama, klevetama i na to smo bili spremni, jer smo ocijenili da bi postupali protivno svojoj savjesti, protivno prisegi koju smo mi položili, da ćemo čuvati Ustav i ustavni poredak, i naše karijere su nebitne u ovoj cijeloj situaciji, nebitne, pa po cijenu da nam se zatvori. Da nam se zatvori, mi moramo čuvati Ustav. Mi moramo čuvati Ustav bez obzira ko će što reći. Svi ti koji to tako govore su trebali se držati Ustava i držati se upozorenja Ustavnog suda, pa se ne bi, a ne se sad pozivati na kaos i stvarati kaos. Onaj ko bude stvarao kaos, bit će za njega odgovoran. Ustavni sud sigurno to nije. Dobar dan, Bojan Majić, Nova televizija iz Sarajeva. Vaša presica i odluke i prošli put i danas veoma su zanimljive i nama u Bosni i Hercegovini, u regiji. Ono što mene zanima, sad ste malo čas rekli u odgovoru kolegici, da ste odlučili stvari vratiti u okvire Ustava. Zašto te stvari niste vraćali ranije, u trenucima kada predsjednik Zoran Milanović, a sami ste rekli, djelovao je izvan Ustava, djelovao je krše zakon u predizbornoj kampanji, odmah i dan, isti dan kad ste vi imali ono upozorenje, zašto niste onda djelovali u tom periodu, s obzirom da... A kako? Da svaki dan se javljamo i da kažemo, predsjedniče, ovo možeš reći, ovo ne možeš reći. Da li imate vi kao čuvari Ustava neke mehanizme koje možete spriječiti pa rekli smo u određenim stvarima? Problem je u ovom cijeloj priči tajming ove odluke vaše, jer se stvara dojam, evo kao meni nekom stranom novinaru koji nije i ovdje iz Hrvatske, da se ovim izravno donekle utječe u ove političke pregovore o formiranju nove većine. Ovdje djeluje kao da se vi sad kao najviša pravosudna instanca u Hrvatskoj miješa upravo u te političke procese odlukom da Zoranu Milanoviću, predsjedniku države, zabranite da bude mandatar ili premijer. Imali ste, pretpostavljam, evo ne znam, možda recite ako niste, određene okvire dok je sve ovo trajalo od predizborne kampanje. Postavili ste mi pitanje na koje sam već, ja mislim, četvrti ili peti put odgovorio, samo na drugačiji način. Dakle, ponovo, jesam odgovorio sam i za tajming. Za tajming sam odgovorio, ovo je danas zadnji dan kad je Ustavni sud mogao reagirati. Ili danas, ili nikako. Tako je bila inače naša procjena. Mi smo mislili da li ćemo prije reagirati prije izbora, ocijenili smo ne. Rekli smo u upozorenju sve, ne možemo svaki dan nastupati i reći ovo možeš, ovo ne možeš. Jasno je što se može, jasno je da je predsjednik mogao nastupati kao predsjednik Republike, u skladu s svojim oblastima, a nije mogao nastupati kao sudionik u izborima, to je bilo jasno, i nismo htjeli utjecati na volju birača da bilo što poduzmemo prije izbora. Upozorili smo na tiskovnoj konferenciji na sve moguće posljedice, uključujući poništenje izbora, uključujući poništenje odluke o mandataru, uključujući i odluku i poništenje odluke o iskazivanju povjerenja vladi u Hrvatskom. Sve smo upozorili, apsolutno sve. Prema tome, mi ne možemo sad dovesti, reći ovako, aha, vi niste slušali, protuustavno ste se ponašali, ali Ustavni sud će se sad povući i šutit će od straha da ga se ne napadne
da je, ne znam, da poliva, kako ste rekli, vatru benzinom. Ne. Ponovo ponavljam, uloga Ustavnog suda je da štiti ustavni poredak, da štiti vladavinu prava, višestranački demokratski sustav kao temeljne vrednote Ustava. To je uloga Ustavnog suda. Ustavni sud je tu svoju ulogu ovime izvršio. I poziva na razum, pozivamo na smirenje tenzija, da se svi vrate u okvire Ustava, nek se formira većina prema onom ko će tu većinu dobiti, ko će imati 76 mandata, u to se Ustavni sud neće miješati. Pozivamo da se stane sa protuustavnim ponašanjem, da se vrati u okviru Ustava, jer zato postoji Ustavni sud da to učini. Ja vam dalje više odgovore na ta pitanja, jednostavno nemam dalje argumente. Molim vas samo za jedno pojašnjenje, koliko je rok te odluke, odnosno u slučaju nekih ponovljenih izbora, koje je u tom slučaju Milanović obični građanin, može li se on tada kandidirati? Može, ovo vrijedi samo za ove izbore. Jedan, kopirat ću vam članak 89 Ustavnog zakona Ustavnog suda koji ste vi citirali kao Ustavni sud u upozorenju. Dakle, u tom članku kaže se da u slučaju povrede koja je utjecala ili je mogla biti od utjecanja rezultat izbora, poništit će se sve ili pojedine izborne radnje odluke, i sada ste spomenuli i taj članak Ustava. Istovremeno ste rekli da nema povrede, da nema utjecaja na rezultat izbora i zbog ima, toga ne poništa... Ali ne do te mjere da bi poništili izbore. Znači, dakle, utjecaj, ima, pa normalno da je utjecaj ima. Utjecaj ponašanja predsjednika Republike nije takav da bi Ustavni sud poništio rezultat izbora, ali je takav da bi poništio odluku Hrvatskog sabora o izboru predsjednika vlade. Ne, nego da bi konstatirao da on sa svojim ponašanjem se doveo u situaciju da ne može biti mandatar. On. Dakle, izbori su provedeni, rezultati nećemo dirati zbog njegovog protuustavnog ponašanja, ali on zbog svog protuustavnog ponašanja, koji je prisegnuo na vjernost Ustavu, koji se dužan držati Ustava i koji bi kao premijer isto tako morao prisegnuti na vjernost Ustava, on ne može biti. To je to, to sam vam već peti put odgovorio. Odluka nije do te mjere utjecala na rezultat izbora da bi poništili izbor. Ali može do te mjere utjecati rezultat izbora da bi Ustavni sud poništio odluku Hrvatskog sabora. Pa nije to isto. Nije to isto. Oprostite, nije isto. Nije isto poništiti izbore i volju građana, od toga dovesti Hrvatski sabor, eventualno, teoretski u mogućnost da se svede u okvire Ustava pa da kaže ne možeš, izaberi koga hoćeš, ali ne možeš za predsjednika vlade izabrati osobu za koju je Ustavni sud rekao da je kršio Ustav. Zato nije to isto. Oni su izabrani predstavnici naroda. Tako i vlast proizlazi iz naroda i pripada narodu. Ustav je iznad naroda, Ustav je iznad predsjednika i Ustav je iznad Ustavnog suda. Mislim da sam vam govorio. Predstavnici pravde dobile 80 glasova znajući svi da predsjednik krši Ustav, da su dobile 80 glasova. Bi li vaša odluka danas bila jednaka? Naša odluka bi bila potpuno jednaka. Ovo nema nikakve veze sa rezultatima izbora i to koliko je koja politička opcija dobila, nego ima isključivo veze sa ponašanjem predsjednika Republike protivno Ustavu. Ja ne znam da li je to jasno ili trebam... Je li to onda zabrana političkog djelovanja? Ne, nije to zabrana političkog djelovanja. Niko predsjedniku Milanoviću ne brani da on politički djeluje i da nastupa kao predsjednik Republike, niti mu je to iko zabranio. On to može, on je to nastupao i do sad, može nastupati dalje. Niti da ima konzultacije. Molim? Pa normalno da ne može imati konzultacije, pa ne može se sam sa sobom konzultirati. Pa kako bi se to, kako bi se mogao konzultirati? On je dužan konzultirati sada. Naravno, kao predsjednik Republike, on se može, pa to mu je dužnost. Samo se ne može konsultirati sam sa sobom. Ali se sa svakim mandatarom koji će biti predložen na ustavan način može konsultirati. Naravno, pa to mu je obaveza. Može se konsultirati s političkim strankama, s kim god hoće, ali se ne može sam sa sobom. Dame i gospodo, hvala vam lijepa. Mislim da sam vam govorio na sva vaša pitanja. Tako dobro.